Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač želi nastaviti ono što je Fra Mladenu bilo toliko na srcu. Pomoći onima kojima je to najpotrebnije. I ne dopustiti da i jedna majka više ide spavati gladna i usamljena, pritisnuta brigom za svoje bolesno dijete ili člana obitelji. Pogledajmo uvodni prilog. Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač osnovana je 16. lipnja 2012. godine u Zagrebu i pomaže osobama sa zdravstvenim poteškoćama i njihovim obiteljima koji dolaze u Zagreb na liječenje. Pružanje pomoći ogleda se u vidu osiguranja smještaja, prehrane, sufinanciranja troškova prijevoza, potpore pri rješavanju administrativnih zahtjeva i prepreka te pri nastavku školovanja. Volonteri i članovi udruge dočekuju korisnike prilikom njihovog dolaska u Zagreb. Svakodnevno obilaze pacijente koji se nalaze na liječenju, donose gotov kuhan obrok te pomažu korisnicima mlađim od 18 godina u školovanju. Udruga je do sad pomogla više stotina osoba sa zdravstvenim poteškoćama s područja Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Odgovornim i otvorenim radom stekla je povjerenje ljudi i institucija i u vrlo kratkom razdoblju postala utočište i oslonac za sve one koji zbog liječenja dolaze iz daleka u nepoznatu sredinu. U velikom smo tjednu, u tjednu solidarnosti i zajedništva i upravo smo tim povodom odlučili ugostiti članice udruge Fra Mladen Hrkač koje nesebično pomažu drugima u teškim životnim situacijama. U studiju emisije Dobar dan Hercegovina pozdravljam gospođu Nives Skoko-Žanić. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima. I Kristinu Rezić, dobar dan i vama, također dobro došli. Dobar dan. Evo, Nives, u prilogu smo kratko vidjeli što je to udruga Fra Mladen Hrkač. Pomažete dakle ljudima koji se liječe u Zagrebu, no na koji način? Tako je. Od samog početka našeg rada misija svakog od nas je uistinu ne dopustiti da se i jedan čovjek koji se nama obrati u bilo kojem trenutku osjeti bilo usamljen, bilo gladan, bilo bespomoćan. Zbog toga smo se trudili da svaki vid njihovog boravka u Zagrebu bude pokriven. Znači, od smještaja, prevoza, prehrane, administrativnih poteškoća i prepreka, znači psihološke pomoći, duhovne pomoći, apsolutno sve što može tom čovjeku zatrebati. Mislim, vi možete samo pretpostaviti kad saznate za dijagnozu bilo kakvu, a nitko u Zagrebu dolazi radi upale grla, svi dolaze znači s nekom teškom dijagnozom gdje se radi o borbi za život, tako da i u sve to još ti ljudi bi trebali razmišljati gdje će spavati, kako će financirati troškove, što će jesti. Jer vi u takvim situacijama nije dobro ni da ne znam, svaki dan jedete u pekarama ili ne znam na kakvoj prehrani da ste. I zbog toga smo znači odlučili da svaki vid bude pokriven. Mi imamo 3 smještajna kapaciteta u Zagrebu gdje imaju korisnici osigurano apsolutno sve. Znači sve što vi imate u svom domu, oni imaju gore. Znači mogu doći bez jedne jedine kune i dobiti gore sve što im je potrebno. Od početka, znači od prvog kontakta koji obavljaju u Bosni i Hercegovini sa kolegicom Kristinom Rezić, koja nas upućuje o čemu je riječ. Mi smo ti koji gore dočekujemo. Znači od prijevoza, bilo da je riječ automobilom ili autobusne karte koje nam osigurava autobusno poduzeće Autoherc iz Gruda, do prihvata u samom Zagrebu. Znači netko od volontera ih dočekuje na kolodvoru. Jer bez obzira i da oni da su bili nekoliko puta u Zagrebu, vi kad ste u takvoj situaciji, mi smo imali toliko brojne situacije gdje ljudi dođu i ne znaju. Znači ne znaju doći s taksijem, dali ste im adresu, jednostavno su pogubljeni, završe totalno na nekom drugom mjestu. Tako da ih mi dočekujemo gore, odvodimo do smještajnih kapaciteta gdje, kažem, imaju apsolutno sve od četkice za zube, posteljine, pidžama, prehrane, svake moguće namirnice, higijenskih potrepština. Znači ne treba im apsolutno ni u jednom segmentu, oni ne moraju voditi računa, već samo se brinuti o svom zdravlju, ukoliko je riječ o toj osobi ili o svom članu obitelji s kojim su došli u pratnji. Evo, Kristina je voditeljica ureda u Bosni i Hercegovini, to ste vi spomenuli. Koja je točno procedura? Znači, svako želi ići u Zagreb na liječenje, znači mora zovnuti na naše službene brojeve telefona, a to su 0397 02 612, ili mobilni telefon 0637 02 612. Znači, kažu mi kada planiraju ići za Zagreb. Uvjet je da normalno imaju uputnicu gore. Ja uzmam njihove osobne podatke, javljam kolegama gore u Zagreb kad planiraju doći, ko sve ide, zbog čega dolaze i to sve. E onda se mi kombiniramo, vidimo raspored, javljamo korisnicima da li mogu, da li ne. Ali uvijek bude, hvala Bogu, neko Božje proviđenje, tako da uvijek bude mjesta i onda surađujemo. Znači, ja ih pripremam ovdje, dođu kod mene ured na razgovor, objasnim proceduru, neki kućni red i onda idu za Zagreb, a onda se
o njima brinu moje kolege gore u Zagrebu. Evo, ono što je važno istaknuti, vi se zapravo ne pomažete samo katolicima iz Bosne i Hercegovine, nego svima koji trebaju pomoć bez obzira na vjeru i nacionalnost. Tako je. Znači, od samog početka vodimo se time da čovjek koji je u potrebi je čovjek bez obzira znači na naciju i vjeru. Tako da nikakve, nismo do sad imali nikakvih problema. Znači, bili su nam korisnici iz cijele BiH, bilo koje vjere i iz cijele Hrvatske. I uvijek je to dobro funkcioniralo. Znači, ukoliko toj osobi ne smeta ime Fra Mladena, ne smeta ni nama što on ne vjeruje. Jer nama je opet najveći broj korisnika je katoličko vjeroispovijesti, pa svaku večer se moli krunica i tako dalje, ali te osobe sasvim normalno to prihvaćaju u smislu koje druge vjere. U to vrijeme će možda otići prošetati ili nešto drugo napraviti, ali nikad nije bilo nekakvih neugodnih situacija. Vi dakle ne pomažete samo materijalno, nego i duhovno. Tako je, tako je. Evo, spomenuli ste da imate svoje prostore i automobile. Gdje su točno prostori i koliki je kapacitet? Znači, nama u prosjeku boravi negdje 15 do 20 osoba istovremeno. Mi smo trenutačno na 3 stambena prostora. Prvi prostor koji smo uzeli je na Lašćinskoj cesti 94. Nama je prilikom odabira tih prostora uvijek bilo bitno da su u blizini svih većih medicinskih institucija kao što su KBC Rebro, Merkur, Dubrava, jer opet da ti ljudi znači ne moraju se ne znam koliko voziti, nego da im je to praktički pri ruci, tako da ne gube puno vremena na prijevoz. Drugi stan koji imamo, to je znači zadnji stan koji smo uzeli, to je u biti dosta friška priča, je na Jordanovcu, Jordanovac 67, i to je za osobe koje su transplantirale neke od organa ili zbog svog procesa liječenja trebaju sterilni i izolirani smještaj. I većinu tu prilagodbu u stanu i u smislu prostora smo napravili zahvaljujući donaciji Hrvatske bratske zajednice iz Pittsburgha. I jedan od naših definitivno najvećih projekata je bio realizacija stambenog prostora koji imamo na adresi Trg Stjepana Radića 3, koji je u potpunosti prilagođen osobama s invaliditetom. I u tom projektu smo nabavili i vozilo koje je prilagođeno osobama sa invaliditetom. Tako da smo jedina u biti udruga u Hrvatskoj BiH koja pruža tako sveobuhvatnu skrb. Znači da osobe s invaliditetom imaju osiguran i adekvatan i adaptiran prostor i prijevoz ukoliko naravno ima potrebe za tim. I ovaj stambeni prostor koji je namijenjen znači, za osobe u izolaciji, također smo jedna od jedinih, mogu reći, udruga koja pruža i takvu vrstu. Tako da smo cijeli taj nekako proces liječenja imamo pokriven, tako da bilo koja osoba da nas obrati s bilo kakvom potrebom, mi imamo smještaj i prostor i prijevoz prilagođen upravo njima. Fokusirani se samo na Zagreb. Planirate li možda širiti svoju djelatnost na neke druge gradove gdje se ljudi iz ovih naših krajeva liječe? Pa mi imamo jako veliku želju, znači mi da možemo, mi bi se proširili kad mi imamo predstavništvo Bosne i Hercegovine u Širokom Brijegu. Mi bi bili jako zadovoljni kad bi bilo u svakom gradu u Hercegovini da imamo neki, ajmo reći, područni ured. Međutim, nama je opet najveći problem ljudstvo. Svi smo na volonterskoj bazi i evo sama činjenica, znači tu su 3 stambena prostora, tu su posjete u bolnicama, tu su sve ostale administrativne stvari kojima se bavimo, jer nismo udruga koja kad vi dođete u Zagreb kažemo evo vam ključ, vi tu boravite, nego se mi tim ljudima uistinu bavimo. Znači otićemo s njima ako treba i u kupovinu nečega, ako im treba, odvešćemo ih na pregled i privatno odvešćemo i znači sve neke stvari, trudimo se da oni u nama pronađu novu obitelj i nove prijatelje. To uistinu jako puno vremena iziskuje i unatoč našoj volonterskoj mreži i nama koji smo uključeni, to često puta ispadne nedovoljno. Tako da naša želja je velika i ja bi ovih putem pozvala ukoliko netko ima želju primjerice nešto ovako raditi ili otvoriti tipa u nekom drugom gradu, Splitu, Osijeku, bilo gdje, da smo mi apsolutno tu u smislu podrške i bilo čega da ćemo pomoći. Ali kažem, jednostavno nama je ljudstvo trenutačno najveći problem, tako da teško da bi sad u ovom trenutku mogli o nečem tako razmišljati. Mi ćemo svakako nastaviti ovaj naš razgovor. Brojne poznate osobe podržale su udrugu Fra Mladena Hrkač. Slijedi kratki promotivni spot koji je namijenjen Bosni i Hercegovini. Uz ljubav i podršku najmilijih, oni trebaju i nas. Pokažite im da nisu sami. Vratimo im osmih na lice. Dajmo im šansu da se bore za život. Omogućimo svima pravo na zdravlje. Nazovi 17000. Možda vaš poziv spasi život. Mi smo uz njih, a vi? Ja sam pomagao, a vi? Nives, evo, koliko obitelji ste do sad zbrinuli, imate li neke podatke?
Udruga je do sada pomogla više od 2000 osoba s područja Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Najveći broj dalje je definitivno s područja Bosne i Hercegovine. Tu nam dolazi najveći broj i donacija i tu su definitivno situirani naš najveći broj donatora. Ali ukoliko su, na primjer, smještani kapaciteti slobodni, da znamo sad u nekom periodu ćemo imati 1, 2, 3 kreveta, 4 slobodna. Ukoliko nam se javi netko iz Hrvatske, znači primamo i osobe iz Hrvatske. I ta brojka je sigurno negdje na preko 200 osoba koje smo pomogli kroz neki od vidova pomoći. Jer ima primjerce osoba kojima ćemo pomoći kroz sve vidove. Znači, bit će i smješteni u stanu, dobit će autobusnu kartu ili pomoćemo su u financiranju goriva. Tu su znači cijelo vrijeme. A ima primjerce osoba koje nikad nisu bile ni u jednom smještajnom kapacitetu, ali će primjerce doći na ručak svaki dan, jer ako se dijete liječi na Rebru, bliže mu je primjerce otići kod nas udrugo na ručak nego u neki stan gdje su oni inače smješteni. A ima osoba koje znači nisu ni bile u Zagrebu, ali smo im pomogli na način da su poslali svoje uzorke ili krvi ili urina iz primjerce bolnice u Mostaru i naši volonteri, mi bi dočekali te uzorke i odnijeli primjerce u neku od zagrebačkih bolnica. Evo, koliko udruga ima članova? Nismo spomenuli. Koliko ima volontera? Udruga broji oko 500 članova, što aktivnih 50. Dobro, evo, ne treba ignorirati činjenicu da su ljudi, da su neke udruge iznevjerile povjerenje ljudi. Kakvi su bili vaši početci? Jesu li bili ljudi skeptični? Pa jako skeptični, moram priznati. Mislim, to po mene nije nešto što je čudno, obzirom koliki je broj udruga. Samo u Hrvatskoj preko 50.000 registriranih civilnih udruga. Sad sigurno da pol njih radi svoj posao, pol njih ne radi, tako da je po meni taj skepticizam na neki način i bio opravdan. Ali smo mi u vrlo, vrlo kratkom periodu definitivno dokazali, to jest da smo na pravom putu i da radimo pravu stvar, jer mi imamo ljude koji su to prošli, koji su to proživjeli, koji su nama u biti najbolji svjedoci onog što mi radimo. Znači, mi sada imamo preko 2000 osoba koji će potvrditi da mi uistinu radimo ono za što smo i osnovani. Mi smo krenuli doslovno od ničega. Znači, ono, imali smo jedan stan, nismo imali ni kune na računu, ali smo krenuli, što Tina kaže, imali smo Božje proviđenje, vjeru, želju i znali smo da će to kad tad uroditi plodovima. I evo, ja još uvijek ne mogu vjerovati da smo tu gdje jesmo, da smo u tako kratkom periodu uistinu postigli izvanredne rezultate. Ali opet kažem, krenulo je malo po malo. Mi smo se htjeli prvo bazirati na Široki Brijeg, pa kao vidjet ćemo. Međutim, to je u vrlo kratkom vremenu su zvali ljudi iz drugih gradova u Hercegovini, tako da smo se vrlo brzo otvorili prema svima. I jedno je vodilo drugome, tako da evo, sad smo stvarno prednjačimo što se tiče svih vidova pomoći, jer malo koja udruga je u Hrvatskoj BH pruža ovoliku količinu i ovakvu vrstu pomoći. Evo, Kristina, još samo kratko za kraj, kakva je vaša suradnja s drugim udrugama? Super, znači svakodnevno smo u komunikaciji, znači ako mi u nekom dijelu ne možemo pomoći, mi proslijedimo kontakt na drugu udrugu, tako da smo svakodnevno u komunikaciji. Evo, puno vam hvala na dolasku emisiju. Hvala. Želim vam puno uspjeha u radu. Hvala vam.